jedan od najboljih hrvatskih sportaša, sigurno možemo to reći, jedan od najboljih vaterpolista u povijesti, sigurno možemo reći, ali evo, karijera koja je naprasito prekinuta, Sandro Sukno, kapetan do jučer, sada pomoćnik u reprezentaciji, znači vaterpolsko Ivice Tucka, Sandro Sukno, s nama je, lijep pozdrav Sandro i hvala lijepa na dolasku. Hvala vama na pozivu i dobar dan svima. Ja znam da malo prije smo u ofu pričali o nekim detaljima, emocije su se polako počele slijegati, neće one još se slegnuti, još izvjesni period, svaki gol kad bude i nekakva napetost iđeš najradije skočiti u bazen, ali ovako, je li polako sve to onako ide u onom pravcu i dobro je došla i ova pozicija pomoćnika, unutra si. Pa je, sigurno. Sve je puno lakše prihvatiti kad kreneš raditi. Eto, dobio sam super priliku da budem pomoćnik izborniku, što je dosta visoka pozicija za mene početnika, što se može reći. Kako god imaš karijeru, koliko god si igrač, mislim da je to nešto novo, tako da treba učiti. Svjestan sam toga i eto, zahvalan sam izborniku i momcima što mogu biti uz njih i pomoći im na neki način. Prije otprilike godinu dana ja predlažem samo da čujemo šta smo još u stvari se nadali kad je bila karijera u pitanju. Jednom smo te ulovili na promociji knjige, pa bih htio samo da vidimo kako to je Sandro Sukno najavio možda nastavak svoje karijere. No, navikneš kroz život da vaterpolo tvoj sastavni dio života, tako da zadovoljan sam i sretan sam kad mogu biti tu dio momčad i polako trenirati. Premlad sam se morao početi popaziti i tako. Eto. Nadam se najbolje i da ću jednog dana poigrati vaterpolo. Evo ga, nadali smo se i mi da će to tako biti, ali možemo li samo još jednu rečenicu kazati. Dakle, ti si u stvari na kraju podvukao crtu, je li tako? Rekao si sad je dosta, neću se igrati sa svojim životom. Pa jest, mislim, i omogućilo mi se da imam i najbolje doktore i da bude najbolja analiza, što bi mogli reći. I došao sam sam do zaključka s obitelji da bolje ne ići dalje u to, ne riskirati, jer uz dobro osjećanje, uz dobro odrađivanje treninga, napora i svega bez simptoma i problema, dosta je to čudno i teško prihvatiti, ali sjeo sam sam sa sobom i donio, mislim, najbolju odluku. Bilo je teško, ali za mene je to i moram ići novim putem i spreman sam za to. U emisiji Sport nedjeljom često govorimo o zdravlju i prevenciji zdravlja i evo putem sportske televizije i nacionalnog kanala želimo doprijeti do onako svijesti i roditelja i djece koja se bave sportom. O čemu se zapravo kod tebe radilo? Negdje sam pročitao da si ti već od malih nogu imao nekakve simptome. O čemu se zapravo radilo i kako je to da je to u poznijim godinama, recimo tako karijere, došlo do izražaja? Pa mislim da je, ono, i dan danas je bilo doktora koji se razilaze u mišljenjima, tako da kada si bez simptoma i tako, oni govore da se nastavlja, da ideš dalje, tako da sam imao uvijek urođenu manu zalistaka od djetinjstva, to jest ono, na početnim pregledima neki se šum čuje i tako to. I to je išlo godinama i neki stručnjaci su uvijek dopuštali da nastavljam, a kad nemaš problema uopće ne razmišljaš o tome. Jasne. Uspio sam biti na visokom nivou 10 godina na profesionalnom, tako da kasnije kada sam pošao u Italiju i tamo sam igrao 2 godine, tako da i treća te godina na početku sezone je bilo ono razglabanje, pitanje da li da idem u detaljnije preglede, što ti misliš, ja sam dao potvrdu da zašto ne, vrlo rado i tada je počelo razilaženje dosta stručnjaka i na kraju smo došli do toga da je kraj karijere. Da. E sad, idemo mi malo prema onoj pozitivnoj strani, jer kažu kad, a ti još nisi prošao 30, čini mi se, je li tako? Nisam. Dakle, kad prođeš 30, onda dobiješ sportski PTSP, to ti je 100%, i onda ne znaš, onda počnu ljudi glavinjati, sad ćemo mi malo relaksirati atmosferu, ti si na vrijeme shvatio da postoji puno drugih stvari u životu koje su iskoristive i koje su životno uputne, kažemo to tako, ostaješ u svoj sport, ostaješ u svoju obitelj, vaterpolsku, pomoćnik Ivice Tucka, naš Sandro Sukno, koji će dugi niz godina, sigurno smo baštiniti ovaj sport na ovim visokim razinama, ali u ovom drugom sad smislu. Ono zbog čega se reprezentacija sastala je vrlo brzo, za koji dan, svjetska liga, završnica svjetske lige, u grupi smo sa Kazahstanom, Srbijom, Australijom, a ako oni koji vole vaterpola ne znaju, u drugoj skupini je Japan, Mađarska, Kanada i Španjolska. Pobjednik svjetske lige osigurava već u 2019. godini olimpijske igre u Tokiju. Dobar mamac. Iako sam čuo da dosta reprezentacija neće baš ići
sa full ekipom najjačom, jer vas čeka sve skupa svjetsko prvenstvo u Južnoj Koreji vrlo brzo. Da, eto, na primjer, Mađari su se odlučili za ići sa jednim drugim sastavom uz komentar da su prošle godine pogriješili, da je premala razlika bila između svjetske lige i europskog prvenstva i tako da nisu se uspjeli, da su promašili formu, što se može reći, tako da će biti i bez njih u najjačem sastavu jak turnir, jer je Srbija domaćin, sigurno idu svim snagama na to da osiguraju plasman olimpijske igre odmah kod kuće i mislim da su i Španjolci uz nas glavni favoriti za osvajanje i Australija je uvijek tu koja dolazi u najjačem sastavu i dosta igraju drugačiji vaterpolo i moramo naglasiti da su prije nekih desetak dana počela nova pravila, tako da ovaj vaterpolo što se do sad igrao je dolazi nešto novo, tako da će biti dosta zanimljivo. Kad kažeš nešto novo, možemo li sad gledateljima čisto neku jednu, dvije one stavke na koje moramo obratiti pozornost? Pa sigurno da je napadač će biti puno zaštićeniji, tako da mislim kada je ispred obrambenog, obrambeni de facto više ne smije ništa raditi, niti pokušava ga zaustaviti, tako da će dosta zanimljivo biti da li će se sudci držati tih pravila ko što su zapisana, jer uvijek postoji neka kompenzacija i mislim da će i ovaj turnir i tokom turnira će se treba prilagođavati i vidjeti kako se to sve primjenjiva na utakmicama kada je veliki pritisak, jer igrat ćemo i sa Srbijom gdje će biti puno gledalište, tako da treba biti spreman i tokom turnira se prilagođavati. Mislim da nam je glavni cilj doći do finala i ponovno dobiti borbu za olimpijske igre. Nemamo baš veliku sreću sa... Vaterpolo je sport koji, naravno, najtrofenija priča, jedna od najtrofenijih naših priča, perjanica, definitivno. Ali nemamo prokleto tu sreću sa tim ozljedama, pa to je nevjerojatno. Više neću uopće spominjati ovo tvoje. Dakle, evo sad i Luka Bukić, pa još neke igrači koji su nam važni i vitalni za sastav. Svaki put kad je neko veliko natjecanje, mi imamo problem. Onaj Ivica Tucak i ono malo kose, prijatelji, nema ljutnje, će mu vrlo brzo nestati, nastavili s ovim tempom. Pa je, stvarno, od kad je postao izbornik, stalno ima problema sa igračima koji dolaze ozlijeđeni i onda još se to pogorša tokom priprema ili iznenada nekakvi, evo, ne možeš reagirati na slijepo crijevo kod Luke koji je operiran. Jasno. I sve ide dobro, tako da, ali sigurno ispada iz treninga nekih desetak dana, što je teško nadoknadivo, ali će se priključiti naknadno nama. Imam ozljedu Macana koji je slomio šaku, tako da već dva igrača, dosta ozbiljna i stožerna, su otpala, tako da nemamo sreće, ali tu je neki novi motiv, snaga i borba da dokažeš da kolektiv, sustav nije ovisan o jednom čovjeku, nego da jasno. Je tu puno da, igrača. Ali zašto uvijek mi? To mene zanima. Zašto uvijek mi? I dok mi budemo imali jednu ljetnu pauzu, kažemo to tako, s guštom ćemo gledati naše barakude. Zašto barakuda? Ja ne znam zašto dole kod Dubrovnika barakuda jako puno ima, ali gledat ćemo i na svjetskoj smotri, grupa nam je Sjedinjene Američke Države, Kazahstan i Australija. Evo opet ti nekako naši protivnici sa ove svjetske lige, branimo svjetsko zlato. Kad smo lovac, lakše lovina smo sada, Sandra. Pa jes, mislim da je primarni cilj je da idemo na prvo mjesto gdje nam puno lakši put dava za daljnje natjecanje, jer ako budemo drugi idemo na dosta tešku skupinu gdje je Srbija, Crna Gora, Grčka, već u osmini finala imamo jako ozbiljne protivnike, tako da morat ćemo ići od početka turnira da budemo svježi i u jako dobroj formi da bi osigurali prvo mjesto i gdje idemo u totalno drugi dio ždrijeba gdje bi bio dosta lakši put. Imamo dugo toplo ljeto za naše vaterpoliste. Pričat će naravno i drugi mediji, a i Sport nedjeljom će pozorno pratiti šta se događa sa našim vaterpolistima. I ovako pred kraj ja bih volio, s obzirom na to tvoj klub, Vaterpolo klub Jug, pitali smo Maru Jokovića kakva je bila sezona Vaterpolo kluba Jug. Kad govorimo o Dubrovčanima, znamo da je Liga prvaka, regionalna liga, prvenstvo, domaće i kup uvijek u targetu, pa da vidimo kako je on zadovoljan. Ali samo jedan mali korak nazad, kako bi ocijenio sezonu klubsku? Pa vrlo dobar. Možda kiksali smo samo na jednom polju, a to je regionalna liga koju smo
očekivali da ćemo i taj trofej uzeti, ali mislim da možemo biti zadovoljni s obzirom da je prvenstvo ipak najvažniji trofej u sezoni. Kup smo isto uzeli krajem 12. mjeseca. I plasman na Final Eight je bio od početka zacrtan kao jedan od ciljeva koji smo ispunili relativno rano. I svaki veći iskorak bi bio za nas jedna dodatna nagrada koju nažalost nismo ove godine uspjeli. Već 4 finalu smo od Ferencvarosa izgubili. Ali ekipa je ostala na okupu i unatoč porazu u toj završnici, mislim da je sezona bila itekako uspješna i da možemo biti jako zadovoljni. Evo ga, Sandro, ovako pred kraj, Dubrovnik je li zadovoljan sezonom i je li Dubrovnik možda zasićen velikim uspjesima vaterpolista pa malo manje dolazi na gruž gledatelja ili je to samo nama s perspektive metropole se čini? Pa jes, mislim već dugi niz godina Jug je u vrhu europskog vaterpola dominira domaćim natjecanjima, tako da su uvijek očekivanja da se sve osvoji doma i u Europi da se ide dosta visoko, što je u sportu, ko se god bavio ili bavi s time zna kako je teško braniti i osvajati ponovno. Mm-hmm. Puno teže nego kad ideš iz Sjene. Znamo li po Golden State Warriorsima. Da. I što im se sve dogodilo tokom finala, tako niko ne komentira, ali takav je sport, okrutan je i ako jedan dan prespavaš, odmah te protivnik stigne i spreman je pobjedite, tako da sigurno da je teško biti konstantno u vrhu i mislim možda se malo i publika zasitila u Dubrovniku koji nije ni baš velik grad sa tek 30.000 ljudi, tako da mislim da Jug je institucija i radi velike rezultate i puno pomaže reprezentaciji sa proizvodnjom igrača. Jasne. Jer mislim da je u Dubrovniku prvi sport vaterpolo i dosta talenata se rađa. Ali je li osvježenje zagrebačka mladost uzela vam je, kažemo to tako, i ovu regionalnu ligu? Je li to povratak mladosti po tebi kad već Primorje nam nije baš u toj mjeri konkurentno kao nekada i evo imamo i splitske klubove, dolazi nam velika smotra u Splitu za koju godinu, dakle očekujemo li taj klubski dio da nam se malo podigne još višu razinu? Da dobijemo bar 2-3 kluba onako, da nije Jug baš tako relaksiran? Da, pa sigurno, mislim da i mladost da će ići sve boljim putem, mm-hmm, tako da bude i kvalitetnija i jača. I mislim da je super što smo napravili ove godine imali 3 predstavnika u Ligi prvaka, gdje i Jadran i mladost uz Jug su igrali ozbiljnu ulogu i osvajali bodove koji se možda nisu neki ni očekivali. Tako da ide boljim putem, ali mislim da bi ta regionalna liga morala biti to susjeda malo bolje popraćena sa jačim klubovima i to bi sigurno pojačalo i gledanost i bila bi dosta zanimljivija jer dominiraju previše hrvatski klubovi. Da, malo istina, dobro si to rekao, to smo mi u analizama vaterpolskih tema kad su bili u sportu nedjeljom rekli da smo se malo previše istaknuli, odskočili u odnosu na susjede kroz regionalnu ligu, ali isto tako susjedi su u regionalnoj košarkaškoj ligi predominantni u odnosu na nas, pa ni tu baš nije baš nešto pretjerano interesantno. Sandro, ovako za kraj, cijela Hrvatska će te sad u ovom trenutku gledati, želiš neku poruku dati mladim sportašima, mladim vaterpolistima, kao najbolji svjetski vaterpolist u jednom trenutku, imaš neku poruku za kraj? Pa mislim, teško je dati nešto baš pametno za mlade, ali mislim da je najbitnije da se bave sportom, da uživaju u tome, da moraju biti svjesni da je jako mali postotak sportaša uspije napraviti, na primjer, reprezentativnu karijeru, osvajati olimpijske i svjetske medalje, tako da ne trebaju ni roditelji, a ni djeca biti opterećena tim ciljem ili nešto, da uživaju u djetinjstvu, da se bave sportom, što je najbitnije, a kasnije da će ih treneri i struka usmjeravati i poboljšavati da možda jednog dana postanu ipak vrh sporta. Odlično. Hvala ti lijepo na dolasku. Hvala na poziv. Želimo našoj reprezentaciji puno sportske sreće.